Najbolji ljetni kamp vas dočekuje. Pogledajmo što je unutra. Oh, vau! Užasna soba. Sve je uništeno ovdje. I svuda su žohari i smeće. Krevet je slomljen. Nemoguće je spavati ovdje. Grozno je ovaj. O, moj Bože! O, ne! Čak imam štakora na mom krevetu. Kakva noćna mora! O, čekaj, znam! Soba mojih snova. Kako je ovo cool! Kulis! Da, stvarno. Tako je sjajno. Nemoguće ga je gledati. Nije za mene. Ja sam... Imat ću sobu poput ove. Crna, sumorna. Oh, baš je strašno. To meni neće odgovarati. Naručit ću neke stvari za sebe. Oh, wow! Već su ovdje. Uđite. Hvala, momci. Moja soba će biti nevjerojatna. Tako je svjetla i lijepa. Što je bilo? Wow! Rano. Pogledaj moje ukrase i sve detalje. Pa, Super. moji ribice. To ja zovem sobom. To je odvratno. Ovdje ću također izvesti svoju čaroliju. Imam ovaj kofer s različitim lakovima za nokte. Sjajni su. Oh, super! Pa, zabavit ću se u svojoj sobi. Pa, to je Cursor i to. Da je kao da trebamo odvojiti teritorij s užasnom svjetlinom. Da, zabavljam se jako. Što radiš? Što radiš ovdje u srijedu? Stvar, dođi ovamo. Donesi mi veliku crnu kutiju. Puno bolje. Pa, upotrijebit ću neke ploče. Malo je teško. Što radiš? Sad ćeš sve vidjeti. Uđi u kutiju i dodaj mi odvijač. Super. Spojit ću sve dijelove odvijačem i imati ću prekrasan crni krevet. Lijepo. Dođi k meni. Trebamo klamerica i sivu tkaninu. Imat ću i krevet na vrhu. Da, puno bolje. Super. Ukrasit ću ga šišmišima. Uzet ću komad papira, zalijepiti ga na zid i nešto poduzeti u vezi toga. Imat ću pozadinsko osvjetljenje Nismo i to ne završavali. jednostavno, već zig-zag. O moj Bože! Što je s tobom? Zbunjen? Dopusti da ti... Da, znam. Vino definitivno nije za mene. Da, lijepo. O, da. Tako sam uplašen. Evo mojih ukrasa. Samo ljuljačka nedostaje. To je sjajno. Uspjelo je. Znaš što? Obožavam mračnu glazbu. Inspirativna je.
Kamo ona ide? Imam karaoke uređaj i pjevaću. Toliko se zabavljam. Predivno je. Zbunjuješ me. Iako sam na nešto pomislio. Gdje je struja? U redu. To je inspirativno. O, da. Što? Znam, upalit ću svjetlo. Eto ga, struja se vratila. Ne, neću ti to dopustiti. Da bi pomogao. Utapa se! Da! O, sve je u redu. Prestanite vrištati. Pogledajte kako je sve lako. Nema razloga za paniku. I ja sam radila aerobik. Bilo je jako zabavno, ali imam osjećaj da bih nešto pojela. Super! Mogu izabrati nešto lijepo. Sve je već tu. Nevjerojatno. Baš savršeno. Hello? Molim vas, uđite. Pokazat ću ti gdje staviti hladnjak. Ovim putem, molim. Hvala. Doviđenja. Tu je tako... Tako cool. Žuti hladnjak. Što imamo ovdje? Wow! Gumeni bomboni. Fanta. Super. Ovo je tako ukusno. Baš što sam htio. Idem jesti. I ja sam gladan. Hajde, stvar. Pomozi mi. Što je to? O, crveni koktel. To volim. Popit ću ga bez slamke. Vrlo ukusno. Oči od marmelade. Super. O, da. Znam što ću s njima. To je tako smiješno. Da, ali je Bojim te ukusno. se. Ne volim tvoje šale. Kuhanje je. Da vidimo. To je čudno. Dobro, otvorit ću vrata. Hej, moje sredstvo za pranje suđa je uspjelo. O moj Bože, tako je slatko. Oh, zar ne? I to je kakica. Da. Želiš to? Prokletstvo. Imat ću pravu. Moje mjesto je tako cool i ugodno. 40. Pogledaj. Također trebam pozvati mog... svima! Ovdje su! Štrajka! Idemo na party! Zabavimo se! Oh, da! Idemo na to. Zanimljivo! Pogledajmo što se tamo događa. Iako je vrlo zastrašujuće, otvorit ću zavjese.
Odlazi odavde. Pričam s duhom. Bojim se duhova i noćnih mora. Sada ostaje samo staviti šminku. Lijepo. Da sredim usnice. Volim ružičasto. Toliko je zabavno i lijepo. Oh, stvar. Što radiš ovdje? Mislim da ti je dosadno? Uf, onda bježi. Moj briljantni roman. Gotovo sam gotova s njim. Biće to strašna priča o duhovima. Moram se koncentrirati. Hej, ne smetaj me. Što ti treba? Da se igram s tobom. Ne. Idi negdje drugdje. Nemam vremena. Moja šminka za oči? Prekrasno. Oh, što to radiš? Hej! Što se tamo događa? Oh, stvar. Upravo ćeš ući u kavez. Zašto joj uništavaš kosu? Uđi u kavez, stvar. To je puno bolje. I ostani ovdje dok ne naučiš bonton. Tako mi je žao zbog toga. Molim te, pusti ga van. Igraću se s njim. Molim te. Hurra! Može biti objavljeno. Tako sam sretan. Hvala! Sada si moj najbolji prijatelj. O ne! Prestani! Ne diraj me! Gdje smo? Što? Mreža? Što je to? Može li me netko čuti? Oh, zaključani smo na pozornici. Što? Nećeš uspjeti. To su ključevi. Smiri se. Što je to? Ne znam. Povucimo ih. Srijeda, ti ćeš biti prva. Ti si kukavica. U redu. Wow. Skittles. Mrzim Skittles. Presvijetle su. Zbog njih mi trepću oči. A u čemu je stvar s tobom? Nisi dosegao. To su moje ružičaste kockice. Spremna sam sjesti na pozornicu. Saberite se. Moramo izaći. Povuci uže. Moja omiljena čokolada. Fuj, odvratno. To su zemljani crvi. Grozno je i mrzim to. Fuj, odvratno je. Ima ih toliko. Kad su me spasili? I to. Ne paničari. To su samo crvi. Ne rade ništa. Nešto ti je u kosi. A ovdje je ključ. Super. Možemo otvoriti jednu od brava. Idemo. Kreni. Dakle, pokušajmo otvoriti prvi. Da, riješili smo se jednog lokota. Što je to? Je li to WC? Ne trebam ga. Znam što si rekao. Ja tamo zapravo bit ključa. Ne želim. Oh, odvratno! Razbolit ću se u srijedu! Pa, dugujete mi. Što je to? Naplati. Miriše ukusno, kao kredaje. Zdravo. Ukusno. Nema Neću vremena. spomenuti. I krenimo na to! Lansi je odvratno. Hajdemo vidjeti što je na dnu. I tu je naš ključ. Hajde. I to. Otvorimo novu bravu. Grad. Prije moguće. Kako Ne, nestašno. U redu. Napravit ću to za nas. Pa, znam. Ja sam super. Opet, brate, bojim se.
Pogledat ću. Imao sam viziju iz budućnosti. Stavio sam ruke unutra i... žohari. Kakva noćna mora. Oni su svugdje. Hej, onda I idemo. sve je odlično. Sviđa ti se nešto? Onda želim bolje pogledati. Čestitamo. Čekaj. Moraš izvaditi ključ. Nitko to neće učiniti za tebe. Ali to su žohari. Užano ih se bojim. Tamo je ključ. Hura! Lindsay, kamo ideš? Uzmi to. Pjevaj. Otvorit ću još jednu bravu za nas. Uspjet će. Hura! Kako svjetla. Oslijepio sam. Pa, ruke nisu za ništa. Sjedni. Jesi li u redu? Da, što je to? Ne znam. Izgleda kao soba za kemiju. Pogledaj što sam našla. To su upute. Moramo napraviti određene komponente i imat ćemo ključ. U redu. Trebamo uzeti roza, tikvicu. I u redu, sve to pomiješat. To strašno smrdi. Wow, izgleda odlično. Idem vas Lindsay ne gleda. Pogledajmo okus. Ukusno. Nešto nije u redu sa mnom. Ne. Zašto žudim za picom? Ne, Enid, što si učinio? Pomozi mi, ja sam... Što da radim? Tako je, tu si Enid. Što se dogodilo? Ne mogu ostat. Jimmy, popio sam tu tekućinu. Spasio si me, hvala ti. Ne diraj ovo, žao mi je. Sve ću napraviti sama. Ti možeš samo čekati. Nešto se događa. Mislim da napredujemo. Boja je promijenjena. Wow! To je šifra, otvorimo bravu. Ovo je kod za sljedeću bravu. Pokušaj ga unijeti i lijepo. I mrzim grljenje. Wow! Izgleda kao kutija s pićima. I eto Rosa, idemo piti. Tko će početi? Ti buntovniče. Pogledajmo od čega je napravljeno. Vrlo čudno. Ljuto je, vrlo ljuto. I sada je tvoj red. U redu, probajmo. Nadam se da je ukusno. Wow! To je stvarno... Stvarno ukusno! Moje omiljene kuglice od sira. Nevjerojatno! Popit ću sve. Nevjerojatno je ukusno. Gdje je ključ? Žao mi je, Wednesday. Nemam to. U tvom je koktelu. To je noćna mora. Tako je odvratno. I to... Ima vatre. Srijedo, pusti da te rašladim. To je bilo jako. Ali našao sam ključ. Ovaj nije uzaludan. Idemo otvoriti. Sretno! Jao. I to. Ostani smiren. Da. Uspjelo je. Mora biti nešto drugo. Wow! Gnjurci! Volim ih! Ima ih tako puno. Sigurna sam da nisu samo gnjurci. Unutra je nešto. Da! Špijun dolje! Tu je s podljama! Moj izgleda još bolje! Idemo. Bennett, prljav si. Kao svinja. Na mene je red. Želim raznijeti ovo. O ne, to je mlijeko. I sav sam mokar. Sad ja!
Raznijeću ovo. Makni se, idiote. O, to je brašno. Pa, završio sam. Srijeda, tvoje red. Želim eksplodirat. Idemo skočiti. Šareno perje. To je odvratno. Sviđa mi se. Ti si kao kukoš. I probio je sljedeći balon. O, strašan si. U redu. Ovo nije ključ. I smirilo se. Hajmo to učiniti zajedno. Na 3. Što je to? Konfeti! Tako svijetli i prekrasni. Ne znam. Uzmi ga. Čovječe. O, super. Idemo, otvorimo novi. Što radiš? U redu. Eli, Unesi kod. pusti me unutra. Super. Što nas tamo čeka? Ima vrata. Toliko ih je. Nisam se ni zapitala što je iza. Lindsay. Kao da nema ništa. Hello? Ima li koga? Tako je zastrašujuće. I to. Pokušaj otvoriti ova vrata. U redu, idemo to napraviti. Što do vraga? Baš sam uzbuđen. Tako je super. Sviđa mi se. Odvratno. Mrzim sapunaste mjehuriće. I obožavam to. Lindsay, sada je tvoj red. U redu. To je crvena boja. Ozbiljno? O moj Bože! Nancy, kako si? O moj Bože! Dobar dan. Osjećaš se? Bolestan. Vrlo si slab. Evo ključa. Posljednjeg ključa. Napokon izlazimo odavde. Tako sam sretna. Lansby, idemo to otvoriti. Hajde! Da, odgovara. Napokon smo slobodni. Idemo van.